Dragi učenici, dobrodošli na sat prirode i društva. Za današnji rad trebat će ti tvoj udžbenik Pogled u svijet 1, radna bilježnica Pogled u svijet 1 i ako ih imaš nastavni listići prirode i društva 1. Sada pažljivo poslušaj zagonetku. Pokušaj ju odgonetnuti. Sedmero njih uokrug se vrte. Jedan drugog prate i opet se na početak vrate. Tko su oni? Tako je, oni su dani u tjednju. Prisjetimo se, tjedan ima sedam dana. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak i petak radni su dani u tjednju. Subota i nedjelja dani su vikenda. Nakon nedjelje ponovno dolazi ponedjeljak i tada započinje novi tjedan. Tada će se ponovno nizati jedan za drugim. Utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja i tako dalje. Provjeri znaš li pravilno pisati nazive dana u tjednu. Pažljivo pročitaj parove riječi. Pored pravokutnika u kojemu je pravilno napisana riječ, stavit ćemo zelenu kvačicu, a pored pravokutnika u kojemu je nepravilno napisana riječ, crveni križić. Krenimo. Pročitaj prvi par riječi. U prvom pravokutniku piše nedjelja, u drugom nedjelja. Pored koje riječi ćemo staviti zelenu kvačicu? Tako je. Pored riječi nedjelja. Pravilan naziv dana u tjednu je nedjelja. Sada pažljivo pročitaj idući par riječi. Pored koje riječi ćemo staviti zelenu kvačicu? Tako je. Pored riječi četvrtak. Idemo dalje. Hoćeš li zelenu kvačicu staviti pored prvog pravokutnika ili pored drugog pravokutnika? Točno, stavit ćemo ju pored drugog pravokutnika. Naime, srijeda je pravilno napisan naziv dana u tjednu. Ostao nam je još jedan par riječi. Je li ispravan naziv dana u tjednu ponedjeljak ili ponedjeljak? Tako je. Ispravan naziv je ponedjeljak. Odlično. Sada ćemo riješiti križaljku. U križaljci se spominju nazivi dana u tjednu. Pažljivo poslušaj prvi zadatak. Zadnji dan u tjednu. Djeco, koju ćemo riječ upisati u prvi redak križaljke? Tako je, upisat ćemo riječ nedjelja. Naime, nedjelja je zadnji dan u tjednu. Poslušaj drugi zadatak. Dan prije srijede. Djeco, koju ćemo riječ upisati u drugi redak križaljke? Koji je dan prije srijede? Tako je. Utorak je dan prije srijede. Poslušaj treći zadatak. Prvi dan u tjednu. Koju ćemo riječ upisati u treći redak križaljke? Točno, riječ ponedjeljak, zato što je ponedjeljak prvi dan u tjednu. Sada poslušaj četvrti zadatak. Peti dan u tjednu. Koju ćemo riječ upisati u četvrti redak križaljke? Tako je, riječ petak. Petak je peti dan u tjednu. Ostao nam je još jedan zadatak. Pažljivo ga poslušajte. Dan u sredini tjedna. Koju ćemo riječ upisati u posljednji redak, peti redak križaljke? Tako je, riječ srijeda. Srijeda je dan koji se nalazi u sredini tjedna. Djeco, koji smo pojam dobili u označenim poljima križaljke? Tako je, dobili smo pojam danas. Danas je dan koji sada traje. Djeco,
Koji je danas dan? Sada otvori svoj udžbenik na stranici 4.4, znači 44. stranica udžbenika Pogled u svijet 1. Pažljivo promotri ilustraciju. Što prikazuje ova ilustracija? Gdje se nalaze djeca? Što rade djeca? O čemu razgovaraju? Čemu se čude djeca na ljuljačci? Zašto? Tko je pogriješio? Tako je, djevojčica je pogriješila. Djevojčica postavlja pitanje o danu koji je prošao. Kako nazivamo dan koji je prošao? Točno, nazivamo ga jučer. Kako je trebalo glasiti njezino pitanje? Tako je, trebalo je glasiti gdje si bila jučer. Sada ćemo zajedno pročitati tekst u udžbeniku. Za dan koji je prošao kažemo jučer. Dan prije jučer je prekjučer. Dan koji traje je danas. Sutra je dan koji će doći. Dan nakon sutra zovemo preko sutra. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota i nedjelja dani su u tjednu. Zamislimo da je danas četvrtak. Ako je danas četvrtak, koji je dan bio prije četvrtka? Tako je, prije četvrtka bila je srijeda. Taj je dan prošao. Kažemo da je jučer bila srijeda. Ako je danas četvrtak, koji će dan doći nakon četvrtka? Tako je, nakon četvrtka doći će petak. Kažemo da će sutra biti petak. Dan prije jučer je prekjučer. Ako je danas četvrtak, koji je dan bio prekjučer? Tako je, u tom slučaju prekjučer je bio utorak. Dan koji slijedi nakon sutra je preko sutra. Ako je danas četvrtak, koji će dan doći preko sutra? Tako je, preko sutra će doći subota. Ponovimo. Za dan koji traje kažemo danas. Za dan koji je prošao kažemo jučer. Za dan koji će doći kažemo sutra. Djeco, koji je danas dan? Koji je dan bio jučer? Koji će dan doći sutra? Izvrsno. Sada pažljivo poslušaj tvrdnje. Pored točne tvrdnje stavit ćemo zelenu kvačicu, a pored netočne crveni križić. Ako je danas srijeda, sutra je petak. To je netočno. Ako je danas srijeda, sutra je četvrtak. Ako je danas srijeda, jučer je bila nedjelja. I to je netočno. Ako je danas srijeda, jučer je bio utorak. Jučer je bio ponedjeljak, a danas je utorak. Tako je, to je točno. Prekjučer je bio petak, a danas je nedjelja. I to je točno. Za dan koji sada traje kažemo da je danas. Tako je, to je točno. Koji je dan danas? Odlično. Ponovno ćete otvoriti svoj udžbenik na stranici 4.5, znači 45. stranici udžbenika Pogled u svijet 1. Uz pomoć kruga
u kojemu su napisani dani u tjednu, odgovorit ćeš na pitanja. Koji je danas dan? Potraži ga na krugu. Koji je dan bio jučer? Koji je dan bio prekjučer? Koji će dan biti sutra? Koji će dan biti preko sutra? Je li ti lakše nabrojati što se radilo jučer ili što će se raditi sutra? Objasni zašto. Sada otvori svoju radnu bilježnicu Pogled u svijet 1 na stranici 69, znači 69. stranica radne bilježnice, riječi zadatke. Tijekom rada zaustavi video. Za domaću zadaću riješi stranicu 70, znači 70. stranicu radne bilježnice Pogled u svijet 1. Prisjeti se, sve što možeš uraditi danas, ne ostavljaj za sutra. Kao dodatni zadatak možeš riješiti i nastavne listiće na stranici 36, znači 36. stranica nastavnih listića Prirode i društva 1. Stigli smo do kraja današnjeg sata. Do idućeg puta te pozdravljam. Doviđenja.